Poštovani gledatelji, dobar dan, srećan pozdrav u još jednom izdanju emisije Zdravi bili Dalmacija na televiziji Jadran. Danas ponovno u sportskim vodama, a kako drugo, no tko nam je gost i o čemu ćemo razgovarati, strpite se nakon glazbenog bloka pa ćete vidjeti sve u našoj današnjoj emisiji. Tako me lako vratiš u dana, kad srce je tilo od sreće da stane. Tako me lako ukradeš od tuga, prestanu kiša, počinju duga. Tako me lako digneš do neba, najdraže moj, ti si sve što mi treba. Želim te blizu u svakome trenu, da uzmeš me za ruku i ljubiš ko ženu. Za cijeli život, a možda i dva, ljubavi za tebe imam ja. Ostani, ostani, na mirnom moru ti veži se za me i krenimo skupa u lipše dane. Ostani, moja ljubav. Što mi treba, želim te blizu u svakome trenu, da uzmem te za ruku i ljubim ko ženu. Ostani noćas, vani je hladno, tako te želim, moje tijelo je gladno. U sobi je toplo, muzika svira, pusti da ti kosu moja ruka dira. Za cijeli život, možda i dva, ljubavi za tebe imam ja. Ostani, ostani, na nemirnom moru ti veži se za me i krenimo skupa u lipše dane. Ostani, moja ljubav. Kao što sam i najavio, danas ponovno u sportskim vodama, sa mnom je ovdje u studiju, a već je i bio ovdje nekoliko puta na našoj televiziji, gospodin Mario Čaljkušić. Mario, dobar ti dan, dobro mi došao. Dobar dan, hvala na pozivu. Siguran sam da te neki gledatelji znaju, ali evo da im kažemo zbog čega si ti tu. Netom je završeno ovo 13. do 16.4. u Omišu je održano prvo izdanje svjetskog kupa košarkaških veterana, a to se i veže na one tvoje neke druge sportske priče koje si već radio, i tu je i svjetski kup rukometnih veterana, a i taj kamp rukometnih vratara od kojeg je sve to krenulo. Ali ajmo se voditi onim aktualnim, znači od 13. do 16. ovog mjeseca održan taj svjetski kup košarkaških veterana. Kako si uopće došao do košarkaša ovaj put? Pa je, evo, cijela ta priča traje već 3 godine dok nismo odlučili pokrenuti svjetski kup. Sve je krenulo sa rukometašima koji su postali brend
svjetski brend, znači to je projekt koji okuplja nekoliko tisuća sudionika, šta igrača, šta njihove pratnje. Ideja sama za košarku traje 3 godine i evo napokon se izrealizirala i napravili smo točno to što ste rekli, svjetski kup. Oduševljenje ljudi sa svih strana svijeta, povratne informacije, to su neprocjenjive stvari. Promocija destinacije države, to je jednostavno nemjerljivo i sve to pomalo zvuči nestvarno što se dešavalo ovih dana u Omišu. Da, evo, svjetski kup košarkaških veterana, rekli ste mi kad smo ovako pričali, 5 kategorija, 500 ljudi, muških, ženskih, iz koliko zemalja? Je, 500 ljudi je, oko 500 ljudi se skupilo ukupno na natjecanju, mislim da je bilo, nisam siguran, oko 9 ili 10 zemalja. Za prvo izdanje to su nestvarne brojke, s obzirom da 13 godina već imamo iza sebe organizaciju takvih natjecanja i znam osobno kako je krenilo s rukometom. Prve godine, 2017. je bilo prvo natjecanje koje je okupilo 300-tinjak sudionika iz 5 država, odnosno iz 4 države XU. Danas to natjecanje broji preko 2500 sudionika iz 35 država svijeta, od Južne Afrike, Brazila, Indije i tako dalje. Košarka ide tim smjerom. Samo jedna informacija, znači britanska menadžerica koja je dovela 10 ekipa sada ove godine na natjecanje i ostala oduševljena, fascinirana s onim što se dešava u Španjolsku, se održava isto tako od strane FIBE najveće veteransko natjecanje, gdje je žena rekla da je to nemjerljivo s ovim što je doživjela tu u Omišu. I jednostavno to je taj motiv, to je taj poticaj koji vam daje energiju i snagu da radite dalje, tako da smo uvjereni, i koja je naravno obećala nakon ovih 10 ekipa koje su bile prošle godine da možemo računati na 40 ekipa samo iz Velike Britanije. Feedback je ogroman, to znači svakodnevno primamo na desetke upita iz cijelog svijeta. Počele su se javljati ekipe iz Amerike, postoje tu i bivši NBA igrači, tako da bit će stvarno svega. Znači jednostavno iskopirali smo kompletnu produkciju, kompletan projekt rukometnog svjetskog kupa, prenijeli smo na košarku i napravili smo čudo, ali stvarno smo napravili znači, čudo. Po jednoj formuli koja valja, tako koju ste već prije prakticirali, to je jedna formula koja je sigurna, siguran dobitak. Ko je bio evo tih veterana ovdje, ajmo reći tako, ko je bio ove godine onako neko najpoznatije ime, je li bio neko naš ili neko izvana? Pa gledajte, bilo je tu jako, jako puno poznatih lica, što se tiče naših, bili su tu Bruno Šundov, Andrija Žižić, Slave Mimica, gospodin Željko Jerkov, jaku podršku smo imali od našeg Nikole Vučića, od Ace Petrovića, Damjana Rudeža, svi su oni bili uz nas, svi su oni davali snažnu podršku, promovirali to natjecanje, tako da sve je to doprinijelo ovome što se sada dešavalo i onome što će se dešavati. A desit će se jedna velika, velika svjetska priča, u to vas uvjeravam, jer 100% sam siguran da se dogoditi i 3 puta veća stvar nego što se dogodila sa rukometašima, tako da ne znam što reći. Evo, igrom slučaja, jedan vaš kolega je bio prisutan na završnoj večeri gdje je pričao sa olimpijskim, odnosno čovjekom koji je nastupio na olimpijskim igrama zajedno sa Tonijem Kukoćom, kako sam upoznat, tako da bilo je stvarno ozbiljnih lica. Da, evo, ko će se umiroviti sljedeće godine od ovih NBA igrača pa da ga odmah uomiš? Pa nemojte se, ne sumnjam u to. Nemojte se iznenadi s obzirom koga dovodimo na naš kamp rukometnih vratara. Znači svake godine imamo top 5 imena na kampu, tako će uvjeren sam tako će biti na košarci. Baš smo prije 2 dana imali, po završetku natjecanja, imali smo sastanak i moja osobna želja je da dovedemo Denisa Rodmana i ja vas uvjeravam da će se to i dogoditi. Evo, jel zapravo Omiš i ta je cijela pozicija i ovaj taj hrvatski turizam i Hrvatska kao takva, koju stranci ne skrivaju ljubav prema Hrvatskoj i tim našim ljepotama, koliko to pomaže svemu to? Jako puno. Jako puno. Ove stvari koje smo mi napravili u gradu Omišu, to je gotovo nemoguće bilo gdje napraviti.
svi resursi su tu, hoteli, vrhunski hoteli, moramo i ovim putem i pohvali hotele, plaža u Omišu i u Dućama koji su na jednoj svjetskoj razini. Ja sam osobno boravio na stotine hotela, ali to jednostavno ne možete doživjeti takvu razinu, takvu uslugu, takvu kvalitetu hrane nigdje nego tu u Hrvatskoj. Ne znam, sve se poklopilo, sami taj... Sama lokacija, blizina aerodroma, susretljivost ljudi, jednostavno cijeli taj niz stvari se sklopio u jedno i događa se to što se događa i kažem vam, nigdje u Europi se sigurno ništa približno ne može napraviti. Da, evo, ove godine, odakle je bila najdalja neka ekipa što se košarke tiče? Pa što se košarke tiče, imali smo tu Litvance koji jako rijetko negdje idu na veteranska natjecanja i evo, dobili smo povratni poziv od ekipe iz Litve koja je već sada najavila dolazak 5 momčadi iz Litve. Tako da i sama ova situacija u Ukrajini koči broj ekipa, vjerovatno iz Rusije, iz Ukrajine koji bi tu dolazili. Ali evo, za prvu godinu imali smo Veliku Britaniju, 10 ekipa iz Velike Britanije, Mađarska, Njemačka, to su... Ozbiljne države i ozbiljni timovi koji se pojavili prvi put na neviđeno, na nekakvoj organizaciji koja je u biti ljude fascinirala i oduševila, koji su se zaljubili. Već sada su, evo, imali informacije iz hotela da su već sada neki bukirali ljeto tu. Ali znači u drugom izdanju već možemo očekivati preko bare ovo što ste pričali, naravno, sigurno. Naravno, već sada imamo informacije da stižu ekipe koje samo očekuju datum objave za 2024. koji će se dogoditi u narednih nekoliko dana. Znači, možemo biti, vi ste pre zadovoljni iz ovog svega, s ovim prvim, naravno, izdanjem što se košarke tiče. Naravno, moramo biti zadovoljni kad vidimo tu radost, ta sretna lica, ljude koji smo vratili u mladost, ljudi u godinama koji se vraćaju na teren i koji osjete tu toplinu i tu razraganost igre. To je neprocjenjivo. No, mogli smo pratiti kroz medije te izjave tih bivših igrača, košarkaša, olimpijskih osvajača. Stvarno, ono što sam ja pročitao, da je to ono nevjerojatno. Kaže da su neki stali s igrom, da su znali da ovako lijepo ne bi nikad. Je, pa to je ono o čemu pričamo. Upravo i to je i cilj i naša vodilja od samog početka kad smo krećali u te organizacije. Tako da, ne znam, ispada da se hvalimo tu, ali... Tako je kako je. Ali evo, sad malo se odmoriti i onda pred vama nastavak vaših projekata. Isto projekt koji je izašao iz onog kampa rukometnih vratara, to je svjetski kup rukometnih veterana od 18. do 21. svibnja. Sve to nekako brzo dolazi. Znači, nema u biti ni odmora sa kad ste uzeli zamah. Pa nema odmora nikada. Znači, mene moji prijatelji se zavradiš 7 dana godišnje po projektu. To su stvari za... šalu, jednostavno takvi poslovi, takve vrste organizacija vam ne dozvoljavaju ni da vi imate kvalitetan godišnji odmor, ni da imate slobodnog vremena. Jednostavno, evo, prije emisije sam pričao sa prijateljem, budite se noću, zapisivate stvari koje vam padaju na pamet, jednostavno prevelik je stres je ogroman, organizacija je jako velika. Sada, evo, konkretno na svjetskom kupu rukometnih veterana radi 75 i ljudi i volontera, to je ogromna organizacija, treba to sve dovesti u red, treba sve te ljude upoznati sa poslovima koji ih čekaju u narednom periodu, tako da nije lako, a cijela priprema tako velikog natjecanja traje godinu dana, tako da već sada radimo na košarci za sljedeću godinu, tako da teško. Ali ta edukacija, upoznavanje volontera sa sadržajem i sa onim što se od njih očekuje zapravo i ključ tog cijelog uspjeha. Je, priča za okruženje. Je, znači u svakom poslu kojeg radite priprema je najbitnija, to znate i sami, tako da kvalitetna priprema tako velikog projekta je biti 90% odrađenog posla. Zato smo mi spremni, gotovo mjesec dana prije natjecanja, mi smo spremni i nema mogućnosti za nekakve kikseve, jednostavno to ne smijemo dozvoliti. Nikakve nepredviđene situacije ne mogu nas iznenaditi i mi ne dozvoljavamo, a to je ono što vam govorim, godinu dana kvalitetne pripreme i posla treba biti i jako veliki broj ljudi je uključen u realizaciju cijelog projekta.
a i velik broj ljudi dolazi, oko 2500 ljudi iz 35 svjetskih država, uistinu onaj svjetski kup tih rukometnih veterana, 1800 igrača, pa ste mi rekli oko 700 tih koji ih prate. Tako da, koja su ona neka velika imena koja su već sad sigurna? Ili nećemo odat sve? Pa gledajte, što se tiče imena, jednostavno nemate vremena za čitat liste igrača, postoje liste igrača sa njihovim brojem adresova i tako dalje. To je toliko naraslo da vi jednostavno nemate vremena da više gleda ko tu dolazi. Morate se posvetiti organizaciji, postalo je sve toliko veliko, evo sami ste rekli, 1800 igrača dolazi uz pratnje koje će biti tu, natjecanje će biti preko 2500 ljudi, to su nestvarne brojke. Po prvi put se održava u dva grada, Omiš i Makarska. Ovom prilikom se zahvaljujem gospodinu Pašaliću iz Makarske, koji je prepoznao veličinu projekta i koji je ponudio svoje resurse na raspolaganje, jer vjerovatno bi cijela organizacija, cijeli projekt išao na sjever Hrvatske, točnije u Poreč, koji jedini nudi mogućnost tako velikih natjecanja, ali evo, još se jednom zahvaljujem gospodinu Pašaliću koji je dao sve svoje resurse, svoju dvoranu, hotele, kompletnu LED tehnologiju i stavio se na raspolaganje, zadržao je taj projekt tu. Znači, postala je velika mogućnost da se ode gore na sjever, onda koliko bi vi bili uopće s tim zadovoljni kad ste odavde krenuli i ipak je Omiš i ovo nešto tu posebno, rijeka u more i tako, poseban krajolik, na planini ste pa ste u moru pa ste, puno se nudi ovdje. Je, puno se tu nudi, ali jednostavno kad projekt dosegne nekakve visine, vi ste prisiljeni ići ili na širenje ili ostati u ono što se kaže u gabaritima u kojima jeste, ali sama ta organizacija, taj broj zainteresiranih ljudi vas tjera jednostavno da se morate širiti. Nekakve mogućnosti velike van grada Omiša nema, osim širenja druge gradove, vjerovatno će to ići na treći grad od sljedeće godine, tako da evo, vidjet ćemo šta će se dešavati, ali kažem, onako to dođe do tih nekakvih brojki koje se predviđaju od 4 do 5 tisuća ljudi, to će sigurno morati jednog dana preseliti na drugu lokaciju, tako da, ali evo, vidjet ćemo. Dobro, Istra je lijepa, ali ovo je isto jedna poruka da i Omiš ima još prostora za tu sportsku infrastrukturu i itekako, ne može se sve na jednu dvoranu svesti, ali tako? Je, u pravu ste. Grad Omiš je postao grad sporta, to je, nema se tu šta krit. Među prvima sam prebacio svoje projekte u grad Omiš na nagovor ljudi iz grada. Nakon toga su počeli dolaziti drugi događaj, nakon same promocije i grada i samog sportskog centra. Po meni osobno grad Omiš da napraviti velike stvari bi trebao napraviti još jednu sportsku dvoranu. Tek onda bi postali pravi sportski grad i prava top destinacija, blizina aerodroma, svi ti resursi koje grad pruža, to se ne može naći nigdje. Tako da evo i ovim putem, ako im to nešto znači, neka se ide u fazu realizacije još jedne dvorane. Jer će se sigurno isplatiti što sigurno. Samo, jer prije svega ovo je jedna velika turistička priča. Jako velika, jer ponavljam, sport je nešto što se rijetko gdje može doživjeti. To je ogromna promocija i samog grada i države. Jednostavno takve stvari se trebaju i podržavati i sama turistička zajednica države. Znači, takve stvari treba prepoznat, treba ulagat. Ne postoje nikakve konferencije, nikakvi, ne znam ja kako bi to nazvao, stvari koje se mogu mjeriti sa direktnom promocijom i direktnim sportskim događajima koji idu od usta do usta. Ne, evo iskreno ne znam stvarno šta bih više nadodao, toliko toga sam ispričao ovih dana da počinjem polako zaboravljati što se treba govoriti. Mi to najbolje znamo, Hrvati, da nema sporta vjerojatno ne bi niko ni znao za nas po svemu drugom. Pa to ovako, sigurno. Ovako ipak to je to... najbolji su promotori, sportaši, ti naši sportski uspjesi koje radimo u čudnim uvjetima. Sigurno je tako i tako je uvijek bilo i vjerovatno će ostati. Evo samo što ste rekli malo prije, ta velika grupa indijskih rukometaša koja dolazi, mislim, Indijci, to su ljudi, ja sam gledao te ljude gdje oni treniraju, mislim, Indija ne postoji na karti, rukometnoj karti svijeta,
Oni treniraju na travnjacima, na vanjskim igralištima, sve je to smiješno, ali jednostavno ti ljudi nikad nisu ni čuli za Hrvatsku, da nije toga projekta i dolaze sada tu, dolaze igrati rukome, dolaze predstaviti svoju zemlju, to je velika stvar. Apsolutno, evo, to je gotovo 21. svibnja, znači od 18. do 21. svibnja je to taj svjetski kup rukometnih veterana, a onda ide i onaj koji je bio zapravo prvi projekt, početak svega, zamašnjak, 13. godinu, doživljava ove godine kamp rukometnih vratara od 24. do 36. Je, kamp rukometnih vratara je svjetski brend, to nema se šta krit. To je jedini projekt na svijetu koji se radi na takav način, sa takvim poznatim imenima, ne postoji nigdje ništa slično, ja bar ne znam za to, pokušavali su mnogi, nisu uspjeli, svake godine dovodite toliki broj poznatih imena, na projektu svake godine boravi 500 ljudi, limitiran je broj sudionika, tako da to je, osobno to je moj ponos. Preko toga projekta je došlo do svega ostaloga, pa i do košarke. Tako da to je naša beba koju nećemo tek tako ispustiti. Treba maziti i paziti uvijek. Tako, i nećemo dozvoliti da se nešto dogodi s tim projektom, pa tako i nakon 13 godina i ove godine dolaze najveći od najvećih. Evo, koliko je bitno, zapravo taj, sad ste rekli, limitiran broj, jer obično bi kod nas se dogodi nešto kad kaže, ma trpaj koliko može, koliko stane pa i malo više, ali koliko je zapravo bitno za jedan kvalitetan projekt da ipak bude limitiran broj prijava? Jako je bitno da je projekt raste, ali u toj mjeri da ostane jako kvalitetan rad. To je ono što smo mi, to je ono što ćemo mi biti i što smo bili od samog početka. Na projektu je svake godine 120 vratara plus njihove obitelji koje dolaze. Jednostavno, toliki je broj zainteresiranih da bi ih mi mogli primiti 1000 bez ikakvog problema. Projekt se popuni 2 mjeseca nakon objave datuma i prijava, tako da mi gotovo od 11. mjeseca ne primamo nikoga. Podijeljeni su svi u 10 grupa, tako da je jako, jako mal broj grupa za dovoljno kvalitetan rad. Svaka grupa radi sa 3 do 4 trenera i demonstratora, tako da ništa ne prepuštam u slučaju. Koji će ove svjetske face vratarske biti u ovom izdanju? Pa ove godine dovodimo po prvi put najboljeg mladog vratara svijeta, to je Viktor Hallgrimsson, Islanđanin koji trenutno brani u Francuskoj. Dolazi nam ponovo naš Wolf. Andreas Wolf također je jedan od top 5 vratara svijeta. Uz sve naše vratare koji su svake godine tu sa nama, koje su ludo više i spominjati, od Marina Šege, Alinovića, Filipa Ivića i tako dalje. Tako da evo, opet velika imena su pred nama i jedan zaista veliki događaj. Evo Mario, puno hvala što si bio ponovno moj gost naše televizije i naravno da izguraš još ova dva projekta u ovoj godini, pa onda vjerojatno ćeš barem malo odmoriti, ipak će prijatelji biti u pravu barem na mjesec dana. Skupit ćemo desetak dana, bit će sve okej. Eto, hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala vama. Poštovani gledatelji, vi se odmorite uz poruke naših sponzora. Voda s kisikom. Snaga prirode. Uf. Prvi odabir za najam vozila. Nova Rentacar. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl., može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je John za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju.
kad budim se prije svitanja, još jedan novi dan, a ista pitanja. Prelistat ću sjećanja ko stare novine, a boli me. Više je ne sanjam, svima slagat ću, a njene tragove sobom nosit ću. Mogao bi pobjediti uz njene molitve i utjehe. I zovem prijatelje moje, sa mnom dočekajte dan. Tuga došla je po svoje, a bez nje ja ne mogu sam. A bez nje ja ne mogu sam. Više je ne sanjam, svima slagat ću, al' njene tragove sobom nosit ću. Mogao bih pobjediti uz njene molitve i utjehe. I zovem prijatelje moje, sa mnom dočekajte dan. Tuga došla je po svoje, a bez nje ja ne mogu sam. I zovem prijatelje moje, sa mnom dočekajte dan. Tuga došla je po svoje, a bez nje ja ne mogu sam. A bez nje ja ne mogu sam. Još koliko dugih noći, koliko svitanja, me ti pa
Noća sam diga, tvoja idra. I s tobom nadanja će doć. A sutra dižem svoja sidra, jer ja opet moram poć. I opet proklinjaću more, tugote vidit neću moć. Pućina pusta, prazne zore, al kao uvijek ja ću doć. I bistit će more i topit će brod, a sve ću pokori i opet ću ti doć. I bistit će more i sit će mi ću pokori i opet ću ti doć. I opet proklinjaću more, dugo te vidit neću moć. Pućina pusta, prazne zore, al kao vi, ja ću doć. I bistit će more, i topit će brod, a sve ću pokorit, i opet ću ti doć. I bistit će more, gdje su zaprobila, gdje
di je sreća pobila, di su one skale sna, di si mene ljubila. Di je ona naša ni, koja znači bit ne bit. Nisi mogla ti, nisi mogla, nisam moga ja, protiv svita ciloga, a od sebe sve sam da. Moru ljubavi, kaka zafali, cilo more prisuši, ludo volili, a nismo uspili. Još me lipo gledaš ti, i još te lipo gledanja, ti je suza probila, ti je sreća pobigla, ti su one skale zna, ti si mene ljubila. Ti je ona naša nit, koja znači gdje suza probila, gdje sreća pobigla, gdje su one skale zna. Ti si mene ljubila. Gdje ona naša nit, koja znači bit ne bit. Evo, stigli smo do kraja i ovog izdanja emisije Zdravi bili Dalmacija. Nadam se da ste ovaj put uživali i naravno popratite sve ove događaje o kojima smo danas ovdje razgovarali. I što vam drugo poželjeti nego ugodan vikend i ostanite dalje uz program Televizije Jadran. Srećan pozdrav!